Ovo je sve što ste vi isprintali tijekom ovoga semestra i što ste donosili meni kao dokaze da ste radili. Ono što je izazov najveći ovog kolegija da mi pripremamo studente za zanimanja koja još nisu izmišljena. Mi zapravo tek sad kreiramo, prateći što se događa u medijskom svijetu i kako se mediji razvijaju, kako ćemo uopće redefinirati novinarstvo, kako ćemo redefinirati principe, opće principe posla. Uvijek će naravno ostati etika, uvijek će naravno ostati dobra priča, jer dobra priča će uvijek držati od kako su se ljudi našli oko ognjišta pa prepričavali priče, pa do online priče i razmjenjivanja iskustva, uvijek će dobra priča držati vodu. Odlučila baš za potrebe bloga obići apsolutno sve čevapđinice koje su na glasu da trebaju biti posjećene. Svake čevape slikat, iako sam htjela odmah navaliti na njih, prvo sam slikala, baš namjerom da to bude za blog i onda sam te slike ovdje stavila tako da ljudima malo sline cure dok čitaju moj blog. Nije mi teško bilo, je stvarno jako zanimljiv predmet, budući da su nam svi trenutno što sad imamo manje više teorija, ovo je jako zanimljivo. Pa ja evo iskreno nisam baš najzadovoljnija izborom svojih tema, što su uglavnom teme koje niko nije medijski popratio u Koprivnici. Uglavnom sam pokrivala teme koje su oko mene, to je ono što je specifično. Dakle, nisam išla ni na kakve tribine, ništa što je vezano posebno za novinarstvo, tako da uglavnom je bilo nešto što je oko mene jer smatram da teme koje me okružuju su dosta zanimljive. Po mojem mišljenju najbitnije je da svaki student ponaosob izvuče za sebe društveni kapital najveći moguće. Kad kažem društveni kapital, to znači da bude ona cyber osoba koja će biti prepoznatljiva, koju će čitati, na koju će se čitatelji referirati, koju će komentirati, koja će dakle biti popularna u online svijetu. Ja volim duge postove i meni kad mi netko ograniči da moram pisati kratko, meni je to grozno zato što mi je to nekako šturo i nema nikakve osobnosti, nema ničega. I uglavnom, znam da blog je dobar zato što možemo napisati nešto svoje, znači ako napišemo tu nekakvu novinarsku šturu formu, nekakav izvještaj, možemo napisati još nekakav svoj komentar. A vježbali smo na sve razne moguće načine. Nije lako zapravo niti napraviti kolegij za 180 ljudi koji dolaze iz svih različitih i PR-a, i novih medija, i radija, i tiska, i sa drugih fakulteta ovih društvenih znanosti. Dakle, treba naći nekakav način da studenti naprave nešto svoje, da vježbaju novinarstvo, da vježbaju online pisanje i da pritom stvaraju svoj društveni kapital na mrežama. Ja sam možda jedna od rijetkih koji se predmet od početka svidio, koji se ideja od početka svidjela, zbog toga što mislim da nas je profesorica pokušavala naučiti da društvene mreže mogu biti više od poziva na kavu i šeranja fotki s tuluma. Ono što je najljepše meni, zbog čega sam uopće prihvatila se tog posla, kao čovjek koji je došao iz televizije i koji je u Americi učio konvergenciju medija, sad više ne mogu uopće promatrati televiziju kao jedinstvenu pojavu, uopće kao jedinstven medij, jer je sad sve za mene nešto medij u nastajanju. I onda mi je i ovaj kolegij zapravo posvećen nečemu u nastajanju, što će biti mediji budućnosti. Više ne shvaćam pojam novi mediji, sve su novi mediji, sve je novi medij. Nema više zaista ono tradicionalnih i tradicionalni mediji i dan danas prelaze svi online. Ja sam zapravo održavala 2 bloga. Prvi je zapravo nastao za potrebe kolegija koji je na kraju izrastao u to da sam svoje poslove počela objavljivati na samoj službenoj stranici Televizije Student. Najviše što volim zapravo pišući na toj stranici je to što imam veliku slobodu, zato što i sama Televizija Student je osnovana iz nekakvog mladenačkog entuzijazma i zapravo što se mogu osjećati slobodno pisati o svojoj emisiji, o svojim razmišljanjima, što u novinarskom pogledu, što u karijerskom pogledu, što u pogledu sebe kao osobe. Dakle, baš imam veliku slobodu i super mi je zato što kolege s kojima radim također to pišu, pa volim povremeno pročitati njihove postove. Zapravo nisam htjela postove sa svog bloga koji sam napravila za ovaj kolegij slati zapravo direktno na službenu stranicu. Iz tog razloga sam mislila da blog bi trebao biti nekakva sloboda i da samim time blog gubi nekakvu svoju čar.
ako razumijete što hoću reći. I nekako mislila sam na blogu ću graditi nekakvu svoju publiku, a ovdje ipak ono nekako više ljudi cirkulira koji eto slučajno će naići na to, pa onda je to kao bilo zapravo presudno zašto sam zapravo odlučila i zato što sam u cijelom tom procesu otkako i postoji televizija Student. Kao studentica koja je došla znači, iz drugog fakulteta, došla sam iz Dubrovnika gdje sam završila preddiplomski studij, ovdje sam pisala znači, prvu godinu diplomskog. Zadovoljna sam fakultetom i evo sad znači, na predmetu konvergencija medija trebala sam praviti blog. Budući da sam već doli pisala blog na kolegiju online novinarstvo, već sam znala te neke stvari. Samo bi doli znači, usporedila bi još ovdje pisanje bloga i doli. Mislim da je doli bio puno teži zadatak nego ovdje, jer smo trebali stavljati, znači locirati neke događaje, praviti dijagrame i tako te neke teže stvari. No svakako isplatilo se ponovno ovdje pisati i usavršiti svoje znanje. Došla sam zapravo na ideju napraviti ovaj kozmetički blog iz tog razloga što je nekako make-up i sva ta preparativa i dekorativa zajedno sa filmom nekako moje slobodno vrijeme kako ga iskorištavam. Došla sam zapravo na ideju da počnem nešto pisati zbog toga što sam imala osjećaj da mogu nešto reći, da ljudi ne znaju neke stvari za koje sam ja mislila da su normalne. I zapravo počela sam pisati na engleskom i iz tog razloga sam htjela da me više ljudi može čitati i zato što uglavnom to jesu brendovi koji dolaze iz engleskog govornog područja ili francuskog, dobro francuski ne znam, ali uglavnom baš radi toga da imam što veću publiku. Primjerice, evo do sada već imam oko 7800 pregleda sveukupno, dakle blog intenzivno pišem oko godinu dana, a dnevno imam oko 60 do 70 pregleda, a kada objavim post to zna biti oko 200-300 pregleda dnevno, tako da nekako kad sam vidjela da dolazi puno ljudi da se informira, baš putem mog bloga mi zapravo to uvijek naravno daje motivaciju da još pišem. I mislim da je to najbolja referenca ako netko danas ima, ne znam, blog koji je posjetilo 1800 ljudi neki post, onda smatram da je to zaista referenca za budući posao. Kad to nekome spomenete od budućih urednika, on će reći kapa dolje. Tu sam se malo šokirao jer post mi je skupio gotovo oko 600 pregleda. Jer nisam mogao vjerovati da me onako 600 ljudi pročitalo moj post, a dok su prethodni bili zapravo onako 20-30 do maksimalno 50 pregleda. I tu sam shvatio jednu stvar, da kao i zapravo na YouTubeu nije zapravo, ne treba, u blogovima ne trebamo toliko robovati slikama, videima i sličnim stvarima. Znači nije bitno toliko način na koji ćemo mi to prezentirati, već je bitno što mi prezentiramo. Mislim da ću nastaviti sa pisanjem bloga, međutim ne znam koliko će to biti često i redovito, ali svakako ću ga ostaviti na život. Posljednji post je imao 1566 pregleda. Mene je to onako malo šokiralo, a shvatio sam zapravo da ja sa svojim blogom sam uspio nešto postići. Znači ja sam pisao sam o određenoj, ja ih tako volim nazvati, o mafiji, o građevinskoj mafiji koja se nalazi u mome mjestu i koja je počela s devastiranjem moga mjesta. Mogu reći da sam zapravo postao novinar u tome trenutku na jedan način jer sam po prvi put u životu dobio prijetnju, anonimnu preko maila. Dobio sam anonimnu prijetnju kao da se ne miješam tamo gdje mi nije mjesto, gdje nije moje mjesto, a to me zapravo potaklo da razmišljam o nastavku pisanja i sigurno ću nastaviti pisati ovaj blog, iznosit ću i dalje ovakve stvari jer nešto sam pokrenuo, možda se ti radovi koji su krenuli neće zaustaviti, ali ljudi koje sam pozvao da se pokrenu su se pokrenuli, ljudi pričaju o tome i to je sad glavna tema, a ja se samo osobno nadam da neću završiti ko Spartak kad je dignuo bunu robova u Rimu, pa da sve krene dobro, ljudi krenu na Rim, a ja završim na kraju na križu.
svaki komentar ima dodatnu vrijednost pravome postu, jer mi, novinari, komentiramo drugačije nego što komentiraju drugi ljudi, a da ne govorimo da pišemo drugačije. Dakle, neko će napisati jako lijepo o ptičicama i cvijeću, ali naše nije da pišemo o ptičicama i cvijeću, ili ako pišemo o ptičicama i cvijeću, da to onda bude ekološki osviješteno, a da ne bude samo, ne znam, literatura. Ključno za kozmetički blog da bude relevantan jest upravo da budeš iskren, da pišeš o nekakvom svom iskustvu i da poneprije naravno isprobaš te proizvode upravo na sebi. I da ne budeš još jedan kanal preko kojega će se proizvodi oglašavati, nego baš da daš ljudima svoje iskreno mišljenje. Ako je neki proizvod bez veze, gledaj, reci bez veze, ili ako je super, reci super, go for it. Mislim da ću nastaviti pisati blog, ali ništa baš svaki tjedan nešto, nego kad mi bude imala neku sočnu ideju, objavit ću. Eto, žao mi je da je predmet gotov, ali drago mi je da ne moram više baš točno pisati tad i tad, iako tema nikad ne nedostaje. Nadam se da ćete pročitati tu i tamo blog i ako vidite neku zanimljivu temu možete čak i komentirati. Ali, eto, mislim, nadam se, vjerujem da možemo nekad napraviti nešto preko svojih blogova i mislim da je ovo stvarno jedan jako dobar primjer. I eto, ja se nadam da svatko je dobio neku zaista pojedinačnu korist za svoj budući rad.